A za kraj tjedna još jedan video o kripto teme, kriptovalute. Spremio sam nekoliko tema ovdje u videu tako da vas pozivam od srca ostanite do kraja. Ovo je posljednji video u ovom tjednu, otvorit ćemo sa Bitcoinom, a onda idemo u još nekoliko kripto tema. Za početak odmah stavite jedan like dolje ispod ovog videa, puno će mi pomoći vaša podrška. A mi se prebacujemo na prvu vijest, prva vijest će biti Bitcoin, jako zanimljivi podaci ljudi, jako zanimljivo. Ovo, ovo morate gledati. Jučer smo probili broj kod 1 milion adresa koje drže u svom posjedu najmanje jedan Bitcoin. Ova tanka crta koju vidite kako ide prema Dolje, to je Bitcoin cijena, to je Bitcoin cijena, a ovo drugo je kako ide rast adresa koje posjeduju najmanje jedan Bitcoin. Kao što vidite ovdje tragedije ove kako su se krenule događati oko Bitcoina, veliki padovi zadnjih nekoliko mjeseci, medijska pumpanja koja nam govore da je Bitcoin mrtav, da od, Bit, da od Bitcoina nema ništa, ovaj ovdje veliki pad kad se dogodio, tu je, tu je krenula velika, velika kupovina, onda ovdje smo imali još jedan pad, pa ovdje, pa ovdje i sad ovaj zadnji kad je pao dolje, kad je kleknuo, kad su ga doslovno proglasili opet mrtvim, ovdje pogledajte pokazatelj, pogledajte ovo sa nekih 910.000 adresa, mi smo sada... Mi smo sada u mjeseci nešto dana probili milion adresa koje posjeduju najmanje jedan Bitcoin. I ovo su stvari koje treba pratiti, ovo su stvari koje treba gledati. Ne što kaže vaš omiljeni portal, ne što kažu mediji, ne što kažu uh, oni koji žive od vaših klikova, nego treba gledati što kažu čartovi, što kažu statistike, što se događa i u kojem pravcu ide. Tako da sam htio, htio sam svakako otvoriti sa Bitcoinom temu, onda ćemo se prebaciti da nadalje na sljedeće teme. Sljedeća tema bit će... Avalanche, puno se priča o njihovom velikom partnerstvu sa, sa Alibabom i eto, htio sam samo da bacimo oko odmah na to, ako ste možda očekivali da će cijena odmah eksplodirati, da će ići u nebo, evo pogledajte na jedan dan kad kliknemo, nema, nema velikih pomaka u 24 sata, a kad pogledamo od samog početka do danas, čisto da vidite, gdje je Avalanš, gdje je Avaks u ovom trenutku, gdje je bio na 130, koliko od 134 dolara, danas je, danas je na 13,70, koliko ova vijest uopće može trgnuti Avax, Avaks, Avalanš, koliko može potaknuti neke nove ulagače, nemam pojma, osobno ovaj projekt već neko vrijeme ne pratim u njega ne investiram ali sam htio eto proći da vidite da se nije dogodilo skoro apsolutno ništa iako je alibaba velika velika kompanija e, ono što idemo dalje jako zanimljiv podatak isto vezan za bitcoin e, veliki kitovi u kripto svijetu to su znači ljudi koji investiraju velike velike novce e, u samo pet dana su kupili vraćamo se na ono od početka što oni znaju a mi ne znamo je li panika, Bitcoin propada, a oni su kupili 47 tisuća Bitcoina po ovoj sadašnjoj cijeni u samo 5 dana. 47 tisuća. Idemo dalje, velika stvar općenito za taj crypto adoption, što se kaže, Stripe je jedna, jedna od najvećih platežnih sustava na svijetu. Oni razvijaju uh, widget ili ti ga feature ili ti ga dodatak ili kako god već da, da kažete. Uh, vi recimo kad kupujete na, evo koji bi vam dao primjer, na na Trust voletu recimo, onda vam tamo nudi recimo provider da bude MoonPay. E sad ćete moći znači Stripe-u widget koristiti. Ovo je naravno velika vijest i velika stvar jer svako olakšavanje korisnicima kupovine kriptovaluta je u konačnici velika stvar za kriptovalute. Što imamo dalje? CZ Binance objavio jedan jako zanimljiv tweet i ovo vam želim pokazati prije nego što prije nego što nastavimo prije nego što nastavimo dalje evo nas na na Twitteru ovo je izašlo na CoinDesku, jedan od najpopularnijih portala na svijetu uh, za za kriptovalute. Uh, oni su pričali sa ljudima iz Binance-a o jednoj temi, a onda su nakon tog intervjua sastavili svoj naslov, dali svoju svoju totalno drugačiju priču, drugačiji kontekst cijeloj jednoj priči gdje su oni širili paniku doslovno kroz naslov gdje poručuju ljudima znači da centralizirane menjačnice u biti neće preživjeti više od 10 godina. I sada vi ako imate lovu na nekoj centraliziranoj menjašnici vas hvata panika doslovno idem ja to micati. Međutim, CZ Binance je odmah reagirao e, napisao je tweet, rekao je da ništa u tekstu nema veze sa naslovom i da trebate biti oprezni da li ćete vjerovati medijima i kojim medijima ćete uopće vjerovati. Idemo malo do Brazila, jako zanimljiva anketa u Brazilu radili su anketu između samo investitora u razno razne dionice, u razno razne fondove i ono što je jako zanimljivo, mnogi od njih tvrde da će u 2023. godini više uložiti u kriptovalute, u kriptoimovinu imovinu nego u druge vrste imovine. Tako da, jako zanimljivo. Isto tako Pantera Capital, oni su stvarno veliki, kažu da su njihovi analitičari izračunali nakon halvinga. 2024. u sljedeći godinu dana da Bitcoin mora po njihovim izračunima probiti cijenu od 149.000 tisuća dolara. Ja bih volio da budu u pravu, međutim, vidjet ćemo što će biti i kako će biti. Idemo dalje. Već su i drugi pričali o ovome, pa ja neću puno, kad je poligon u pitanju, znači Flipkart, jednostavno jedna od najvećih e-commerce kompanija u Indiji, sklopili su partnerstvo sa poligonom, žele razvijati Web3 tehnologiju, žele ići u tom pravcu i odabrali su poligon za partnere, tako da znaju oni što se krije iza poligona. Idemo dalje, moramo se vratiti na koji market cap, žele vam nešto Želim vam nešto pokazati. Kad se na koji market kapu i kad ovdje vidite ovo exchange, mjenjašnice. Kad kliknete na mjenjašnice i evo sada od top 5, svih 5 su dobili ovu ovdje ikonicu. Znači da, su, da imaju taj rezerve da su stavili available i da možete provjeriti kolike su njihove rezerve. Tako da eto ima tu još mnogih drugih mjenjašnica koje su to koje su to dobile. Evo na 14. mjestu crypto.com, međutim i dalje je veliki trend povlačenja sredstava sa kripto.com, jer bez obzira na ovu kvačicu, ljudi im i dalje ne vjeruju jer su muljali sa onim nekim slanjima velikih iznosa prema drugim jenjašnicama, povrat novca natrag, sredstava, kripta, mnogi misle i dan danas da su lažirali ili drugima pomagali u lažiranju bilance. Tako da, vidjet ćemo što će biti e, s njima. Što nam je još ostalo? Senator Cruz, aha idemo pogledati ovaj, idemo pogledati kako je stanje kako nam je stanje sa nagradnom igrom do ovog sadašnjeg trenutka 810 eura se skupilo, imamo još 26 dana nam je ostalo, tako da ako niste možete se pridružiti, svi dobivate 20 eura za sudjelovanje, dovoljno je preko linka u opisu ovog videa da napravite account ako još nemate na menjačnici Kriptomat, kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura, to može biti stable coin to može biti stable coin, kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura, vi ćete dobiti 20 eura bonus svi sudionici i još 10 eura ide u ovaj pot i ovaj pot se skuplja. Svaki sudionik novi 10 eura unutra. Svaki novi koji to napravi 10 eura nosi u pot i onda ćemo napraviti veliko izvlačenje u Ljubljani i jedan dobitnik, jedan sudionik će dobiti cijelu ovu nagradu koja se do tada skupi. Mogu sudjelovati i svi koji već imaju nalog na kriptomatu preko moga linka, a još nemaju svoju prvu kupovinu pa već od eura tako da ljudi možete se slobodno pridružiti a mi idemo u Texas senator Ted Cruz on želi da Texas bude kripto oaza i kaže da će oni u Teksasu sve preduvjete napraviti da to i postanu. A vi svakako pogledajte video gdje sam najavio veliku, veliku, veliku humanitarnu akciju od ekipe sa Crypto Insidera. Od srca vas pozivam da pogledate video i da se naravno pridružite svako po svojim mogućnostima. Idemo nekome uljepšati ovaj 12. mjesec, idemo nekom uljepšati život. Veliki pozdrav!